To je bilo prestrašno. To vam je fakat bio život na sjeveru. I zato smo i krenuli u tu borbu. U 3 godine života s razdjelnicima stanari su se više smrzavali nego grijali, a računi su rasli, kaže Mirjana Jurički, predstavnica suvlasnika zgrade u Gajnicama. Evo recimo nekih 69 kvadrata, 1700. Pa di to ima zdrave pameti? Mislim da je grijao cijeli dan na plin, ne bi toliko potrošio. Većina stanara odlučila je da će se vratiti na stari obračun po površini. Ovo smo mi platili, ovo, ovo tu. I ovo se više ne bude koristilo, eto. To su učinile još 4 zgrade u Zagrebu, ne bojeći se propisane kazne od 50.000 kuna, jer to i onako nitko ne kontrolira. Nešto bi se trebalo promijeniti izmjenama Zakona o tržištu toplinske energije, o kojem uskoro počinje e-savjetovanje. Držimo da je stručna ekspertiza koja stoji iza ovih izmjena i dopuna zakona bila jako dobra i da će zapravo najveći broj naših građana nakon ovih izmjena i dopuna korekcija koje zakon nosi biti zadovoljni. O detaljima zakona nitko ne želi javno govoriti, ali neslužbeno. Razdjelnici ostaju obvezni. Kazna se ukida, no uvodi se naknada za energetsku učinkovitost. Fiksni dio troškova za grijanje plaćao bi se iz pričuve. Isti ljudi koji su radili prethodni zakon sad moraju čuvati svoje pozicije i svoja radna mjesta. Oni će pod svaku cijenu nastojati da još više ograniče mogućnosti izlaska iz tog sustava. Profesor Ivica Džeba godinama upozorava na nepravilnosti sustava s razdjelnicima. Mišljenje je zatražio i od Ustavnog suda. Ustavno-sudski postupci su u tijeku, a u ovom času nije moguće predvidjeti kada bi Ustavni sud mogao donijeti svoju odluku. Razdjelnici su ugrađivani stihijski bez poštovanja pravila struke, kaže predsjednik Hrvatske udruge stanara. Ništa nije napravljeno kako valja i to se pokazalo vrlo pogibeljnim, tako da su u mnogim zgradama ljudi doživjeli neku kataklizmu, čak su negdje i bacani razdjelnici, skidani radijatori, sve je to bilo u jednom vremenu kada je neko pojurio da uhvati što više novca. Činjenica je da je ogroman novac u pitanju, radi se samo na razdjelnicima koji se moraju svaki 10 godina mijenjati, cifra od negdje preko 250 milijardi kuna, a za očitanje razdjelnika svake godine naplaćuju oko 10 milijuna kuna. Mnoge su tvrtke izgubile siguran posao. Prvi su raskinuli ugovor bez posljedica stanari u Ivekovićevoj ulici u Zagrebu. Prije toga plaćanje po razdjelnicima, to je bilo katastrofa. Jer kako objasniti opravdanost troškova kad imate vertikalu? U toj vertikali recimo imate 62 kvadratna metra stanovi i do 9. kata svaki stan ima različitu, znači različite troškove. Računi su toliko različiti da su prosto frapantni bili. Od 120 kuna, 300, 400 pa čak i 600 kuna. Nakon toga se ljudi bune, onda ih smanje na 200 kuna, onome drugu dignu na 300. Mislim, katastrofa. Totalno nepouzdani sistem za očitavanje i naplatu realne potrošnje toplinske energije. Udruga stanara Francuske predstavila je najnovije istraživanje u kojem se potvrđuje sumnja u točnost razdjelnika, kaže Ljiljana Mrkonjić. Zaključak tog istraživanja je da su procjene koje rade razdjelnici vrlo netočne, sa brojnim pogreškama, i te se pogreške zbrajaju. A ukupna pogreška u procjeni potrošnje koju daju razdjelnici iznosi više desetaka posto. Razdjelnici u Europi postoje jako dugo već. I nikada i nigdje se nije dogodilo ovo što je kod nas se dogodilo. Ondje gdje je bilo tehnički moguće, stanari su pronašli drugi izvor grijanja. 6 riječkih zgrada odvojilo se od centralnog toplinskog sustava. Imaju svoju kotlovnicu, a računi su im se prepolovili, iako im troškove dijele razdjelnici, koje su već prije ugradili i platili. Formulu izračuna prilagodili su sustavu, zna se vrijednost impulsa. Veliki interes je i za ostale zgrade, kad su vidjeli da su tako dobri rezultati, velike uštede, niža cijena grijanja, pravedna raspodjela. Ugradnja razdjelnika je stala. Prešutno svi krše zakon i od države očekuju rješenje problema. Ali oni koji su se jednom opekli, više neće. Mislim da nakon toga ništa neće moći prisiliti vlasnike stanova da ugrade razdjelnike u svoje stanove. Praksa je pokazala, ja ne pričam na pamet. Ja vam pričam samo život koji nam je donio prvo
hladnoću ogromne. Pa ovdje imate suvlasnike 32% koji jednostavno imaju mirovine 1900 kuna. Pa ne možete njemu staviti grijanje do 1000 kuna, razumijete me? Ništa mi ne budemo pustili. Ne, mi ćemo se grijati i dalje na kvadraturu kao i ovo sad što smo se vratili. Bez obzira na, bez obzira na sve. To može Čorić sebe i kompanija. Razdjelnici topline ili kalorimetri obvezni su za 150 tisuća kućanstava. 2/3 poštovale su zakon. U ministarstvu tvrde uštede su vidljive, ali u praksi mnogih zgrada pokazalo se da su nastale uz visoku cijenu i smrzavanje.